ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Braće i sese, dragi vjernici, svetu misu koju započinjemo zajedno slaviti, prikazat ćemo na posebnu nakanu za pokojne iz obitelji Jamrović. Braće i sestre, danas je peta nedjelja kroz korizmu. Sve smo bliže blagdanu Uskrsa. Ova nedjelja u narodu je poznata kao nedjelja glušnica. Običaj je onda gdje je to moguće da se križevi i slike prekriju ljubičastom bojom kako bi se pokazalo da Isusa Krista u jednom trenutku ne vidimo, kao onoga trenutka kada se sakrio u hramu i izišao. Na taj način želimo razmišljati o skrivenom Isusu, ali koji će se pojaviti u svojoj slavi uskrsnuća. Da bismo dosljedno slavili ova sveta tajstva, Bogu priznajemo svoje grijehe i svoje propuste. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da se griješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i blagoslovom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju, Matku i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, Tvoj se Sin iz ljubavi za svijet predao u smrt. Daj da i mi Tvojom pomoću odvažno stupamo putem njegove ljubavi po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Jeremije. Evo dolaze dani, govori Gospodin, kad ću s domom Izraelovim i s domom Judinim sklopiti novi savez. Ne savez kakav sam sklopio s ocima njihovim u dan kad ih uzeh za ruku da ih izvedem iz zemlje egipatske. Savez što ga oni razvrgoše, premda sam ja gospodar njihov, govori Gospodin. Nego, ovo je savez što ću ga sklopiti s domom Izraelovim poslije onih dana, govori Gospodin. Zakon ću svoj staviti u dušu njihovu i upisati ga u njihovo srce. I bit ću Bog njihov, a oni narod moj. I neće više učiti drug druga, ni brat brata govoreći, spoznajte Gospodina. Jer svi će me poznavati, i malo i veliko, govori Gospodin. Jer ću oprostiti bezakonje njihovo i grijeha se njihovih neću više spominjati. Riječ Gospodnja. Čisto srce stvori mi Bože. Smiluj mi se Bože po milosrđu svome. Po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice, od grijeha ga me mojeg očisti. Čisto srce stvori mi Bože. Čisto srce stvori mi Bože i u duh postojan obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svojega i svoga svetog duha ne uzmi od mene. Čisto srce stvori mi Bože.
Vrati mi radost svoga spasenja i učvrsti me duhom spremnim. Učit ću bezakonike tvojim stazama i grešnici tebi će se obraćati. Čitanje poslanice Hebrejima. Braćo, Krist je u dane svoga zemaljskog života sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onomu koji ga je mogao spasiti od smrti i bi uslišan zbog svoje predanosti, premda je sin iz onoga što prepati naviknu slušati i postigavši savršenstvo, posta svima koji ga slušaju začetnik vječnoga spasenja. Riječ Gospodnja. Ako tko hoće služiti mi, neka ide za mnom, govori Gospodin, i gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj. Slava tebi, Kriste Bože, kraju slave vječite. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme među onima koji su se došli klanjati na blagdan pijahu i neki Grci. Oni pristupe Filipu iz Betsaide Galilejske pa ga zamole: Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Isus im odgovori: Došao je čas da se proslavi sin čovječi. Zaista, zaista kažem vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo, ako li umre, donosi obilat rod. Tko ljubi svoj život, izgubit će ga, a tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako mi tko hoće služiti, neka ide za mnom. I gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj. Ako mi tko hoće služiti, počastit će ga moj otac. Duša mi je sada potresena i što da kažem? Oče, izbavi me iz ovoga časa. No, zato dođoh u ovaj čas. Oče, proslavi ime svoje. U to dođe glas s neba: proslavio sam i opet ću proslaviti. Mnoštvo je ondje stajalo i slušalo. Govoraše, zagrmjelo je. Drugi govorahu, anđeo mu je zborio. Isus na to reče: ovaj glas nije bio poradi mene, nego poradi vas. Sada je sud ovomu svijetu, sada će knez ovoga svijeta biti izbačen. A ja, kad budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. To reče da označi kakvom će smrću umrijeti. Riječ Gospodnja. Po riječima Svetog Evanđelja izbrisa su nam naši grijesi. Braće i sestre, drage vjernici, složit ćemo se kako je naš život satkan od trenutaka, od časova, od sati, od dana, od godina, kako je naš ljudski život satkan od sitnica. Isus govori o svojemu trenutku, o svojemu času. Obraća se svom Ocu, Bogu, i govori: došao je moj čas. Njegov čas je čas smrti, čas odlaska Ocu, to je trenutak, to je vrijeme, to je povijesni trenutak kada Isus
odlazi Otac kada napušta zemlju, jer je na zemlji bio i rođen. Za svaki čas, za svaki trenutak čovjek mora biti spreman. Kaže lijepo pisac drugoga čitanja da se Isus u suzama i u vapajima pripremao za taj čas. U suzama i vapajima. Plačući molio je svojega oca da ga oslobodi časa posljednjega, muke i smrti, ali na kraju je poslušao očev glas i prihvatio njegovu volju. Isus je molio za svoj čas, jer znao je što je smrt, znao je što je muka. I zato je i plakao i molio, ali je na kraju prihvatio. Čas, trenutak, dio života je uvijek pred nama vjernicima, kada se možemo pitati kako mi koristimo svoje trenutke, svoj život. Toliko je izazova u životu da čovjek treba poput Isusa stati i moliti, ako treba i suzama i u vapajima, da se čas koji dolazi doista razriješi na dobar način. I dalje Isus lijepo poučava. Poučava da čovjek treba svoj život svaki trenutak trošiti. Trošiti za druge. On to lijepo govori u slici zrna, u slici umiranja. Najljepši trenuci za čovjeka u život jesu trenuci umiranja, trenuci darivanja dijela svojega života za drugoga. I to nas Isus lijepo poučava, dati svoj život, svoje trenutke za drugoga, kao kad je On to učinio za nas ljude. Braćo i sestre, svakako nam je razmišljati ovo vrijeme korizme o prolaznosti. Koliko je prošlo vremena u našemu životu koji nisu bili trenuci iskorišteni pametno za dobro drugih. Nismo umirali jedni za druge, nego više za sebe. A Isus lijepo govori, tko meni služi, tko život daje za mene, ja ću njega priznati pred svojim Ocem Nebeskim. Stoga, braćo i sestre, uvijek kad slušamo Isusa, slušamo svojega učitelja. On nas uči kako nam je živjeti, iskoristiti svaki životni trenutak. Neka i ova nedjelja i riječ Božja i ova korizma budu nama znak da trebamo umirati jedni za druge, umirati za Krista, a onda će nas On prepoznati o slavi svojega uskrsnuća. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, isto bit nad Ocem, po kome je sve stvoreno, koji radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, čini pokopan i uskrsno treći dan u Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desna, će u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljestvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga
Gospodin, koji je izlazio od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti. I u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha. Iščekujem uskrsnuće mrtvih. Uputimo svoje prošnje Ocu koji nam je u Isusu Kristu posvjedočio koliko mu je stalo do svakoga od nas. Molimo ga zajedno govoreći, smiluj se Gospodine narodu svome. Učini, Oče, da tvoja crkva bude prava slušateljica i vršiteljica tvoje riječi. Molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Pomozi, Gospodine, službenicima crkve da trajno napreduju na putu svetosti. Molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Blagoslovi, Bože, trudi zalaganje ljudi u politici da možemo živjeti u miru i radosti, molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Privuci, Oče, svom božanskom ljubavlju sve ljude u svoj zagrljaj, molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Prosvjetljuj, Gospodine, ovu svoju zajednicu da u svakodnevnom prihvaćanju nevolja prepoznaje put ka slavi uskrsnuća, molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Primi, Bože, u svoje očinsko i majčinsko krilo svu našu pokojnu braću i sestre, molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Milostivi Bože, usliši molitve koje ti prinosimo na ovom euharistijskom slavlju. Obnovi našu vjernost tvome savezu i daj nam snagu duha da hodimo putem spasenja koje si nam darovao po Kristu, Gospodinu našemu. Braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primi, Gospodi, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na tvoje snage. Svemogući Bože, usliši nam prošnje, ti si nas obasjao svjetlom kršćanske vjere, djelovanjem ove žrtve očisti nas od grijeha po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim.
bole srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, sve, Gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Kao pravi čovjek, on je plakao za prijateljem Lazarom, a kao vječni Bog iz groba je uskrisio, tako i sada nastavlja djelo smilovanja prema ljudima, te ih svetim tajstvima privodi novom životu. Po njemu se tvom veličanstvu klanja vojska anđela, što se pred licem tvojim uvijek raduju. Daj, molimo, s njima i naše glase primi, dok govorimo zajedničkim klicanjem. Uistinu, sveci Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daješ život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smirno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi, dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učini nas, Duh Sveti, vječnim darom za tebe, da zadobimo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom,
s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, tvojim slavnim mučenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Đurom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta ti, blagi Oče, milostivo k sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koje u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Braće i sestre, Gospodin Isus je rekao da je njegov čas došao. Bogu zahvaljujemo za ovaj čas, za trenutak svete mise. Bogu zahvaljujemo za svoj život, ali isto tako, poput Isusa, molimo da to pametno iskoristimo. Molit ćemo kao djeca Božja, Oca Nebeskoga, onako kako nas je Isus Krist naučio, a to ćemo učiniti pjevajući: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne glede naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Pružimo znak mira jedni drugima. Mi s tobom, mi s tobom, mi s tobom.
Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da umiđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša. Thank you.
Pomolimo se. Svemogući Bože, pričestili smo se tijelom i krvlju Tvoga Sina. Molimo te da uvijek ostanemo njegovi udovi po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Braće i sestre, Bogu hvala za ove trenutke svete mise, za ove trenutke u kojima smo slušali riječ Božju. I molit ćemo Boga da ta riječ i žrtva Kristova odjeknu našim životima na način umiranja, kao zrno gorušićino što umire da bi plod donio. Svatko će od nas imati svoj čas, svoj trenutak susreta s Bogom. Do tog trenutka valja biti pripravan, valja poput Isusa moliti, s Bogom surađivati. Neka ovaj tjedan budu trenuci, budu sati, budu dani koji ćemo iskoristiti za susret s nebeskim Ocem. Molimo Božji blagoslov na nas i na sve one koji su dionici ovoga euharistijskog slavlja na bilo koji način. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.